Samo metni na početak. Ide. Hrvatska demokratska zajednica Duge Rese održala je izvanrednu izbornu skupštinu na kojoj je izabran novi općinski odbor. Predsjednik i ostali organi HDZ-a Duge Rese bit će izabrani na prvoj narednoj sjednici odbora. Istaknuto je da ta stranka koja je na proteklim izborima u Dugoj Resi imala apsolutnu većinu i u ove izbore ulazi s programom na temelju kojeg je učinjeno mnogo, ponajprije ostvaren je tisućljetni san o samostalnoj, nezavisnoj i suverenoj Hrvatskoj državi. Kraj. 41.200, 71.500 dinara. Inači, saldo, sada na ovom računu imamo 127.200 dinara. Dakle, ponovit ću saldo, računa trenutno je 127.000. Bio je jedan donos veći, to je dotacija ona. Da li prihvaćamo ovo izvješće Bavenika? Ovo smo te dobili u materijalima, izaslanice što dakle dobili. To je isto tako jedan obrazac odluke koji je razložavali isto tako u izvršnju odbor Hrvatske demokratske zajednice. Pa ako imate pred sobom predlog, danas bi trebali dobiti nekoliko odluka. Možda još jedno dodatno pojašnjenje. Vezano na točke 9, 10, 11, pa i 12. Dakle, utvrđivanje liste kandidata za općinski odbor Hrvatske demokratske zajednice za te ogranke, odnosno njihove članove, isključiti iz rada izvršnog odbora. Dakle, ponovit ću, predlog izvršnog odbora je da u novi izvršni odbor budu svi predsjednici ogranaka na području općine. Njih ima trenutno 32. 33. Resa Mira, predsjednik, podpredsjednik, tajnik, blagajnik i 32 člana.